Vojni veteran i osoba koja je preživjela transplantaciju srca, Brian Hoyland, umro od snažnog srčanog udara, ostavivši suprugu i dvoje male djece. Kao vjernik u Isusa, kao svog gospodina, našao se u Isusovoj prisutnosti. A ono što mu je Bog rekao, bilo je snažno i upečatljivo i promijenilo mu je život. Brian Hoyland radio u vojsci gdje je došao u dodir s kemikalijama zbog kojih je razvio nekoliko autoimunih bolesti. Jedna od tih bila je ta da mu je jela se unutra. Napala mu je srce i tako je 2017. doživio srčani zastoj na više od 10 minuta. On dalje svjedoči. Čim sam umro, osjetio sam fizički napor da moja duša izlazi iz tijela. Osjetio sam to fizički. Bilo je to čudesno iskustvo. I našao sam se u mračnom tunelu i to je bila radost, mir. Sve moje emocije su se smirile. Nije bilo više napetosti i stresa koji sam proživljavao zadnje mjesece u životu na zemlji. I odjednom sve to nestalo i ja sam vidio mračnu prazninu ispred sebe. Ali vidio sam i svjetlo. To svjetlo je bilo sjajnije i jače od tame. Rekao sam, želim ka svjetlu. Mogao sam vidjeti 360 stupnjeva bez okretanja glave. Nije bilo ograničenja za moj vid. Preplavila me velika mudrost i svjesnost. Kao da u glavi imam kompjuter, sve sam znao. Moja inteligencija se povećala. Bilo je to snažno iskustvo. I znao sam da to svjetlo ispred mene da nema kraja. Nije me zasljepljivalo i bio sam jako privučen njemu. Mogao sam osjetiti predivni osjećaj koji dolazi iz tog svjetla. To svjetlo je bio izvor ljubavi. Svjetlo mi je reklo, možeš ući ako želiš. I naravno ušao sam. Ljubav me samo preplavila. Ništa me više nije boljelo ni brinulo. Hodao sam kroz to svjetlo neko vrijeme. I samo sam htio vidjeti Isusa, osjećao sam ga jako. Jednom svjetlo se otvorilo, našao sam se u prostoru. Ogromnom, predivnom i prepunom ljudi. Izgledali su kao ljudska bića, ali iz njih izbijala svjetlost i jedinstvo. Slavili su Isusa. I onda sam vidio Isusa. Njegovo lice je bilo tako lijepo, njegov osmijeh, a svjetlost je sjala iz njegovog lica. U mom pamćenju njegovog lica ostala mi je velika svjetlost da izlazi iz njegovog lica. Počeli smo pregledavati moj život, moje grijehe i dobre stvari koje sam učinio. Pogodilo me i što sam mislio za neke stvari, užasne grijehe koje sam učinio, ali za njih sam se kajao i vidio sam da mi ih je Bog oprostio. Pogodilo me što nisam bio svjestan nekih stvari u svom životu. Uopće ih nisam smatrao grijehom, a bili su. Mislio sam da je to zauzimanje za sebe ili da činim ispravno. Ali način na koji sam činio te neke stvari nije bio dobar. A ja sam tad imao toliku hrabrost. Mislio sam kako ja činim dobru stvar. I sam to zasmetalo. Shvatio sam koliko sam bio ponosan. I dok smo gledali moje grijehe, vidio sam kako se svaki grijeh odražava na Isusa, kako ga boli svaki grijeh. Vidio sam što ja njemu zapravo činim tim grijehom. Shvatio sam da su moji grijesi pridonijeli njegovoj boli, njegovoj pasiji. I kad sam povrijedio druge ljude, njega je to boljelo. Ali on je tad sve bol uzimao na sebe, a meni pomagao samo da duhovno izliječim. Shvatio sam da sam bio pun znanja, a toliko ponosan. Stvarnost je bila da se nisam previše oslanjao na Boga. Sve sam htio svojim snagama postići. Nisam mu dopustio da on radi dobro u meni i kroz mene. Vidio sam sve propuštene prilike da učinim drugome dobro. Vidio sam i sve molitve. Pokazano mi je kad sam bio mali, moja baka umrla, ja sam se molio da nitko ne bude tužan. Nisam mogao podnijeti da vidimo moju obitelj da pati. Isus mi je tad to pokazao i rekao da je čuo tu molitvu, da ju je oslišio. Potom me pitao, želiš li se vratiti? Mislio sam da želim zbog žene i djece. I onda sam vidio da Isus voli moju djecu više od mene. I da voli moju ženu više od mene. On ih voli više od mene.
Bilo je veličanstveno vidjeti koliko on voli moju obitelj, daleko više od mene. Shvatio sam koliko puno mene voli. Shvatio sam da je u raju prava sloboda. Tamo više nema iskušenja, nema ograničenja. Bio sam slobodan biti ja bez svih tih iskušenja koje konstantno imam ovdje na zemlji. Nema više problema i muka koje svakodnevno svi proživljavamo. I tad sam shvatio, želim se vratiti Isuse samo zbog tebe, da za tebe učinim više. Jer vidio sam koliko me voli i koliko brine za mene. Pomislio sam, mogu mu bolje uzvratiti, mogu živjeti bolje. I on mi je tad rekao, dao tri stvari koje trebam činiti više. Rekao mi je da želi da više molim, da moj život bude život molitve. I kad radim, da dam sve od sebe i da to i što radim, da sve činim radi Boga. Sve što radite, činite radi Boga. Živite život molitve. I da mu sve posao ponudim kao molitvu. Čak i u svakodnevnim stvarima dok vozim, rekao mi je da želim da stalno komuniciram s njim, da stalno svoje misli vraćam k njemu. I rekao mi je da moram patiti radosno. Ja sam tad jasno kako on pravedan Bog sišao na zemlju, uzeo naše grijehe, pretrpio tu strašnu bol zbog nas, grešnika, dok mi ljudi sigurno ne bi umrli za grupu zločestih ljudi, već bi zatvorili, odbacili. On je upravo za tu skupinu pretrpio toliku bol. A ta skupina smo svi mi. Bog nas toliko voli. On ima tu beskrajnu ljubav koju nam stalno nudi. I shvatio sam tad da je sve stvar odluke. Da mogu patiti očajno ili mogu to ponuditi Bogu. I reći, znam da si ovo dopustio, ali znam da si ti dobar. I znam da ti uvijek gledaš za mene najbolje, moju najbolju korist, za moju dušu. Ti znaš što radiš, a ja ti vjerujem. Sada toliko volim Boga, riješio sam se svog ponosa i puno toga. Rekao mi je također da dijelim sa svijetom njegovu ljubav, da kažem ljudima koliko nas voli. Da dijelimo sa ljudima, da im pomažemo drugima, da molimo za druge, da budemo ljubazni jedni prema drugima. Isus mi je rekao da kad tako radimo, da tad dijelimo njegovu ljubav. To je dijeljenje Isusove ljubavi. Budite njegovi vojnici. Budite uvijek ljubazni. I onda mi je rekao da se moram vratiti. Ponovno sam prošao kroz tunel. Prošao sam kroz krov bolnice i ušao sam u svoje tijelo. Dok sam ulazio u svoje tijelo, vidio sam da je moje tijelo puno cijevi. Sa strane je bio veliki aparat i uređaj. Od tada živim samo za njega. Znam da on ima plan za mene. I da želi da puno toga naučimo, strpljivosti, da razvijem puno dobrih vrlina u svom životu. Poruka iz ove kliničke smrti je da Bog tebe voli i ima plan za tebe. Samo mu vjeruj i kreni moliti.